Danas smo prezentirali rezultate istraživanja u okviru projekta ProFact. To je anketno istraživanje koje se naslonilo na prethodne faze naših istraživanja, što su bile, dakle, analiza društvenih mreža, različitih izvora dezinformacija i teorija zavjere, njihovih mjena, prije svega na Facebooku, kroz vrijeme i na tome utemeljene analize sadržaja različitih dezinformacija koju smo na neki način ugradili u našu anketu. Ono što smo ustanovili je da je očekivano najveći postotak onih koji su necijepljeni, gotovo 60% sudionika, među onim sudionicima koji su najviše skloni vjerovanju u neke zavjere u pozadini događanja vezanih uz pandemiju. Mi smo naše sudionike pitali različite stvari, između ostalog mjerili njihovu sklonost populizmu, kolektivnom narcizmu, možda bi prikladniji naziv bio nacionalizmu. Necijepljeni su tu postizali više rezultate na tim skalama, ali ne samo na tima. Oni su postizali različite rezultate od cijepljenih, recimo na znanstvenoj pismenosti, tu su pokazali niže razine znanstvene pismenosti, pokazali su i niže razine političke pismenosti, veći stupanj alijenacije, osjećaja neke otuđenosti od institucija države. Od demografskih karakteristika pokazalo se da su oni nešto mlađi, da su nešto malo slabije obrazovani i imaju niže prihode kućanstva. Osobe koje najviše vjeruju u teorije zavjere su zapravo imali i najviše prigovora na mjere koje su bile donešene i jednako tako imaju najviše prigovora na moguće buduće mjere. Također, to su ljudi koji su mjere smatrali neopravdanima i bilo im je jako teško živjeti sa tim mjerama. Dijelom to možemo objasniti i situacijski, kontekstualno zašto. Zbog toga što se kroz ovaj cijeli proces u zadnje dvije godine razbila jedna idealistična predodžba o znanosti. Vidjeli smo zapravo da su i tu znanstvenici ljudi od krvi i mesa, da imaju različite stavove, različite argumente i da je znanost isto tako zapravo jedno polje, ne nužne naravno, ali u ovome slučaju globalno neizvjesne situacije, isto tako može postati polarizirana. U tom smislu su, ja mislim i vjerujem, da su znanstvenici naučili da u budućnosti bi trebali puno odgovornije komunicirati u javnosti. Necijepljeni imaju manje razine povjerenja od cijepljenih osoba, što bi onda značilo da ako je to povjerenje povezano sa cijepljenjem, da nije dovoljno da mi samo nabavimo cijepivo, nego je važno i tko preporuča cijepljenje i koliko povjerenja ljudi imaju u institucije koje u stvari njima preporučaju cijepljenje. Ako uzmemo pretpostavku da su teorije zavjera u ove koje smo mi istraživali, dakle neopravdane teorije zavjera o COVID-u, pogrešan odgovor na realni problem u društvu, onda zapravo naši rezultati otkrivaju koji su problemi ovoga društva. A to je nedostatak socijalne pravednosti, prije svega, i velike socijalne razlike koje se zapravo sve više i više povećavaju. To je problem obrazovanja na gotovo svim razinama. Ne samo znanstvenog obrazovanja, nego i obrazovanja o znanosti, medijskog obrazovanja, političkog obrazovanja i građanskog odgoja.